Pozdrav, ovdje nam je inspektor Dorijan. Danas na pregledu imamo Ford Focus iz 2018. godine sa 142.000 km. Auto pokreće 1.5 dizelski motor od 88 kW. Također, auto ima servisnu povijest i kompletno je pregledan sa uređajem koji mjeri debljinu laka, odnosno mikrone, što ćemo mi u praksi pokazati. Što se tiče opreme, na prednjem dijelu možemo vidjeti svjetla za maglu, parking senzore, ovdje se nalazi radar, nema nikakvih većih oštećenja, osim neka sitna od kamenčića, ali ništa prestrašno. Također aluminijske felge sa zimskim gumama u odličnom stanju. Na lijevoj strani je sve uredno. Također možemo vidjeti tonirana stakla. Što se tiče stražnjeg dijela, na stražnjem dijelu se nalaze parking senzori, također i kamera za parkiranje. Isto je sve poprilično uredno, nema nikakvih oštećenja, kao i na desnoj strani. Što se tiče same unutrašnjosti, stražnja klupa je preklopna, sve je potpuno uredno, nigdje ništa nije izgrebano. Ispod se nalazi rezervni kotač punih dimenzija. Sjedala su od tkanine u odličnom stanju. Također imamo Isofix, naslon za ruku, utičnica 12 V, sve jako čuvano i jako uredno. Električni podizači za sva 4 stakla, električno podešavanje i sklapanje retrovizora. Oba sjedala su podesiva po visini. Kožni volan, adaptivni tempomat, F1 shifteri, head-up display, dvozonski automatski klima uređaj, grijanje sjedala, također grijanje volana, automatik, ovdje možemo vidjeti još neke opcije, također USB priključak, punjač za mobitel. Navigacija, kao što vidimo, dodirni ekran, naslon za ruku, sve u odličnom stanju, također sve jako očuvano. S obzirom na samo godište auta, moguće ga je financirati putem leasinga ili gotovinom u punom iznosu. Auto je odličan za neku manju obitelj, odličan je za putovanja, s obzirom da je poprilično velik, nije veliki potrošač, da je, s obzirom da je 1.5 dizelski motor, tako da je odličan i za grad. Svakako se isplati doći pogledati. Hvala vam na gledanju i lijep pozdrav.